Dobar dan svima. Evo ponovo krećemo sa upravljanjem projektnim ciklusom. Šta su to izazovi i koje su to prilike u korištenju fondova i nekakva dosadašnja iskustva? Zašto program upravljanja projektnim ciklusom? Zato što nedostaje pojedinac i organizacija na saznanjima i vještinama vezano za pripremu i provedbu EU projekata i što nema dovoljno kapaciteta na lokalnoj razini, a nema ni dovoljno motiviranih osoba koje bi uopće krenule u pripremu projekta. Ono što je važno spomenuti kako uopće kreće se sa projektom, mora se znati kako funkcionira Europska unija i kako se pripremaju programi nakon kojih će naše nacionalno provedbeno tijelo pripremiti pozive za prijavu projekata. Dakle, najprije ide na europskoj razini, ide programiranje, svaka država provjeri koje su je to potrebe vezano za pripremu projekta, odnosno koje su to potrebe vezane za lokalnu zajednicu, odnosno nacionalne potrebe. Što je to što će se financirati? Mi ćemo se fokusirati na Europski socijalni fond, tako da sve ono što se tiče Europskog socijalnog fonda ćemo više obraditi kasnije. Definira se koji su to prioriteti u okviru Europskog socijalnog fonda i što je to bilo, što je to do sad napravljeno. Nakon programiranja Europskog socijalnog fonda na EU razini ide programiranje na nacionalnoj razini, što je vrlo slično programiranju na Europskoj socijalnoj razini. Dakle, izdefiniramo koje su to potrebe na nacionalnoj razini vezano za pojedine jedinice lokalne samouprave, vezano za NUC područja, vezano za pojedine korisničke skupine, vezano za okvir, financijski okvir koji možemo kao država priuštiti, vezano za provedbu i vezano za evaluaciju. Važno je spomenuti da smo u jednom od proračunskih razdoblja 2014-2020. dosta toga postigli, dosta toga promijenili. Sljedeće proračunsko razdoblje je 2021-2027. i planiramo svoje aktivnosti vezano za sljedeće proračunsko razdoblje. Ono što je važno, što nacionalni proračun i mora biti usklađen sa proračunom javnih politika i sa EU proračunom i mora podržavati njihovo ostvarivanje. Najveći dio sredstava je usmjeren na siromašne regije, a prilikom prijave projekta i prilikom definiranja koje su to naši prioriteti i prije nego što se bilo koja organizacija poduhvati pripreme projekta, mora znati otprilike šta mora zadovoljiti. Dakle, mora provjeriti koje su to aktivnosti koje provodi u tom sektoru, koliki je broj uposlenih, koliko je iskustvo u predloženom geografskom području, koje su to financijski podaci kroz zadnje 3 godine. Niko neće dati jednoj organizaciji da se igra sa novcima na početku, dakle mora postojati nekako iskustvo vezano za provedbu i pripremu projekta u posljednje 3 godine i važno je znati ko je u upravljačkom tijelu. Ono što je važno i što je obećavajuće u sljedećem proračunskom razdoblju vezano za Europski socijalni fond je da je dosta veliki fokus usmjeren na organizacije civilnog društva i sve aktivniju njihovu ulogu. Dakle, Republika Hrvatska mora u periodu od 2021. do 2027. donijeti nacionalni plan zaštite i promicanja ljudskih prava i suzbijanja diskriminacije, mora donijeti nacionalni plan za ravnopravnost spolova, mora donijeti nacionalni plan razvoja zdravstva za razdoblje 21. do 27. mora donijeti nacionalni plan za uključivanje Roma za razdoblje 21. do 27. mora donijeti nacionalni plan izjednačavanja mogućnosti osoba s invaliditetom 21. do 27. Dakle, kad napravi se sve ti nacionalni planovi, onda krećemo u pripremu projekta prema prioritetima koji su definirani. Prije nego što krenemo u pripremu projekta, moramo znati koji su nam to koraci u pripremi projekta. Dakle, prvi korak u pripremi projekta je definirati koji su to strateški ciljevi na nacionalnoj razini, koji su naravno usklađeni sa strateškim ciljevima na europskoj razini. I onda idemo dalje redom, vezano za korisnike, vezano za okvirna sredstva, vezano za prioritete i za potrebe na nacionalnoj razini, pa onda i na lokalnoj razini.
Cijeli Evropski socijalni fond je usmjeren na promicanje zapošljavanja u Evropskoj uniji, na glavni fond, to je u stvari glavni fond za ulaganje u razvoj ljudskih potencijala i on se najviše koristi vezano za mjere poboljšanja mogućnosti zapošljavanja, za mjere obrazovanja i cjeloživotnog učenja, za mjere poboljšanja društvene uključenosti, za borbu protiv siromaštva i za poboljšanje javnih usluga. Da bi krenuli u pripremu projekta, najprije moramo vidjeti koji su nam to problemi u lokalnoj zajednici. Da vidimo koga najviše pogađaju ti problemi, znači napraviti analizu dionika, napraviti koji su to problemi na koje mi možemo utjecati, koje možemo riješiti, koji su to ciljevi prema kojima ćemo rihtati probleme i napraviti nekakvu malu SWOT analizu da vidimo šta to posjedujemo, gdje smo, na čemu još moramo raditi, koje su nam prijetnje, koji su nam izazovi. I dakle krećemo u razradu projektne ideje. Dakle, prvi korak u izradi projektne ideje i u razradi njezino je da vidimo uopće šta želimo postići. Šta želimo postići, kako ćemo izdefinirati koji je to problem u nekakvoj našoj jedinici lokalne samouprave, u našoj bližoj okolici i da vidimo kad je izašao natječaj, da li taj natječaj i predložene aktivnosti mogu odgovoriti rješavanju naših problema. Moramo provjeriti šta od strateških dokumenata prati taj problem i da li to i na nacionalnoj, i na lokalnoj, i na regionalnoj razini i koji su kapaciteti prijavitelja. Dakle, moramo se provjeriti gdje stojimo u svemu tome. Drugi korak je nekakvo logičko promišljanje. Jedan od alata za razradu projektne ideje i da provjerimo da li je to sve kako treba je logička matrica, odnosno model kako logička matrica nam može pomoći u definiciji i razradi projektne ideje. Prilikom izrade projekta uvijek moramo znati nekakve osnovne pojmove, šta je to ugovorno tijelo, tko je prijavitelj, tko je nositelj, tko je partner, tko je suradnik na projektu, ko su podugovaratelji i koji su to nekakvi povezani subjekti, naravno koja je to ciljana skupina, znači ko će imati koristi od našeg projekta i krajnji korisnici, ko će imati koristi od naše ciljane skupine koja je sudjelovala u projektu.